U srijedu treba biti glasanje. O raspuštanju Hrvatskog sabora. I nakon toga, novim izborima. Ako se kojim čudom desi da u srijedu bude glasanje o kandidatu za glavnog državnog odvjetnika, predsjednik moje stranke već rekao što ćemo napraviti kad budemo u prilici i to ne treba dodatno ponavljati. Situacija je dakle toliko ozbiljna da bi svaka šala bila neprimjerena, a sve što kažem malo je. Zato samo pitanja premijeru da na njih odgovori jednom da bi izađu s mišljenjem.